Vanessa Kralj, njeno je ime, dok ne skupi dovoljno svojih pjesama, zna ona pjevati i druge popularne pjesme svojih starih iskusnih kolega. Mi ćemo ti dati ime izvođača, a ti otpjevaj neku pjesmu koja ti prva padne na pamet i koja ti je draga od tih tvojih kolega. Može? Dobro, za početak parni valjak. Toči, zaboravi, nudim ti noći čarobne i buđenja u posteli pune šećera. Dođi. Ne želim te prekidati, ali imamo novog izvođača, Željko Bebek. Bila sam na koncertu prije par mjeseca. Ako voliš ovu ženu, njene suze poštivaj. Kad je tužna, budi s njom, kad te ljubi, uživaj. Kako novo čitanje pjesme i nježna melodija, da vidimo Terezu Kesoviju. Zlato moje, sunce moje, dušo moja, moj živote ljubavi, sreća moja, tuga moja, moja posljednja i prva ljubavi. Izvrsno. Ajmo malo magazina. To sam koja pjevala, ti je najdraža faza? Eto, to sam pjevala i na Superstaru. Ginem, za tobom ljubavi ginem. Ko vojnik na noćne straži, ko čovjek koji sreću traži. Evo idem. I pjesma koja je rasplakala sve, pa možda će i danas nas. Da, volim i ovu pjesmu. Ne vrime i nesreća neće na nas nikada. Dođe li jedna tvoja suza do neba? Još malo? Slidim tvoje korake, rukam ti ran oblake i dajem ti rič da s tobom ću ić ravno pritvoga. Ja ti dajem rič da ovo nije zadnji puta da se družimo. Hvala. Vanessa Kralj stigla je na ovu našu pozornicu i nećemo ju pustiti tako lako.